Na kraju današnje emisije Ko pas i mačka pozdravit ćemo našu, e sad već možemo reći staru suradnicu Rinu Anić, instruktoricu i savjetnicu za školovanje i ponašanje pasa i članicu stručnog kadra Ridoga. Rina, dobar ti dan. Dobar dan. Danas nam je tema posebno intrigantna, rekla bih, zapravo najveća frka nastane kad naš pas nekog ugrize. Što je ono što o ugrizima je zapravo potrebno znati? Pa možemo reći sljedeće, psi imaju zubalo predatora sa 42 zuba i njihovo zubalo i građa vilice im omogućuje da hvataju, trgaju i usitnjavaju meso. Uh-huh. Zanimljivo je spomenuti da je izmjerena snaga ugriza psa 2000 njutna, što iznosi oko 200 kila, što je iznimna snaga. Moramo znati da su psi zaista u stanju svojim ugrizom čovjeku, drugom psu ili pak nekoj drugoj životinji zaista nanijeti izuzetno ozbiljne pa čak i smrtonosne ozljede. Postoji zasigurno nekakav razlog zašto oni uopće grizu. Naravno. Ne grizu tek tako, rekla bih, ima nešto u cijeloj toj priči. Naravno, psi grizu iz više razloga, nisu svi ugrizi povezani nužno sa agresijom. Primarno oni su po prirodi lovci. Ok, danas psi u većini slučajeva neće ići do kraja, odnosno ubiti i pojesti ono što ubiju, međutim zasigurno će reagirati na pokret i pokušati to nešto što se miče i bježi i uhvatiti. Ponekada će to biti loptica, ponekada mačka ili susjedova kokoš, međutim ponekada su to džogeri, biciklisti, automobili ili čak mala djeca u trku, što znači da mi vlasnici trebamo toga biti svjesni i na velikom oprezu i u blizini takvih situacija psa staviti na povodnik i po potrebi se maknut, naravno. Drugi razlog zbog kojeg dolazi do ugriza je uzbuđenje i visoko stresno stanje životinje, uslijed čega pas naprosto izgubi kontrolu sam nad sobom ili se na taj način ispuše. To je ona naša, ajmo reći u našem slučaju, bi to bila ona naša žuta minuta kada vladamo sobom. Tako je, to su situacije kada pas, na primjer, želi doći do nečega, a ne zna kako. Ili uslijed grube igre sa drugim psima ili ljudima, ili uslijed bilo koje situacije koje za psa zaista tumač. U takvim stanjima psi mogu histerično gristi naše ruke, noge ili naštipat za ostale dijelove tijela ili pak nasrnuti na druge osobe ili pse u prolazu, što nije nimalo zgodno. No, vlasnici bi trebali izbjegavati takve situacije u kojima će njihov pas upadati u afektna stanja jer u njima psi, kao što vidimo, mogu čak i ugrist. Nadalje, najopasniji ugrizi dolaze kao posljedica straha i panike, zatim čuvanja hrane ili nekog predmeta, što znači opet imamo strah da pas bez nečega ne ostane. Zatim kad ih nešto boli, odnosno možemo reći kad se životinja osjeća ranjivo i ugroženo. Takvo stanje životinje, ako se ne radi o bolesti, odnosno zdravstvenim problemima, dolazi kao posljedica znatnih propusta u socijalizaciji i odgoju i vrlo često zbog neprimjerenog ophođenja pojedinaca, kako odraslih, tako i djece, prema životinji. Mm-hmm. Vraćamo se tu zapravo na onu našu priču od prošlog puta. Mm-hmm. Zašto je važno da zapravo razumijemo ono što nam životinja poručuje, odnosno što je ono što mi možemo učiniti kako bi spriječili da do ugriza uopće dođe. Tako je, kako bi spriječili kobne ishode, psa moramo prvenstveno adekvatno socijalizirati i odgojiti, što je mnogo više od naučiti psa sjedi, lezi i dođi. Trebamo se usmjeriti ka tome da psa pripremimo za život u ljudskoj zajednici, odnosno da ih naučimo i maziti se, češljati, kupati, voziti se autom, ići kod veterinara, družiti se sa drugim ljudima i psima, kretati se u gužvi i buci. Naravno da mogu ostati sami, da im možemo nešto i uzeti, da se naravno osjećaju ugodno u cijelom nizu drugih svakodnevnih situacija. E sad, ovo što si spomenula, sa druge strane, mi ljudi trebamo poznavati jezik pasa te razumjeti njihovu prirodu kako bi zaista mogli i prepoznati te rizične situacije koje bi mogle završiti kobno. Moramo znati da napadima prethode jasni znakovi na koje je zaista potrebno reagirati. Pas će prvo manifestirati ono što smo prošli put pričali, calming signal se, probati će se i odmaknuti, međutim ako nigdje ne može ili se opasnost ne odmiče, zadnji put će upozoriti režanjem i kao krajnji stupanj rješavanja situacije u kojoj se osjeća ugroženim će napasti. Mi smo u nekom od ovih prethodnih koraka trebali već odreagirati i shvatiti da se nešto zapravo događa. Evo konačno, možda u dvije riječi na kraju da kažemo da sami ugrizi pasa nisu ni tako bezazleni. Zapravo i zakon predviđa nekakve sankcije, osim što je cijela situacija sama po sebi prilično traumatična. Tako je. U Hrvatskoj postupak sa psom koji ugriza čovjeka zakonski reguliran. Prvenstveno zbog rizika zaraze bjesnoćom. No, u slučaju da pas ugrize čovjeka, čovjek bi se odmah trebao javiti liječniku, a psa je potrebno odvesti veterinaru na trokratni pregled kako bi veterinar utvrdio da pas nije zaražen bjesnoćom, međutim to možemo bolje pustiti veterinarima da o tome priča.
u svakom slučaju, znači postoji zakon, postoji jasne regulative što napraviti u takvim situacijama. Rina, možemo li za sam kraj reći o čemu ćemo idući put razgovarati? Naravno, idući put pričamo o lajanju. Bolja varijanta od ove danas, no u svakom slučaju i nju treba razumjeti zašto psi laju i što nam žele reći. Rina, absolutno. Hvala ti lijepo na ovom današnjem razgovoru. Čujemo se s novom najavljenom temom za tjedan dana. Hvala vama.